Zdravo i dobrodošli u video u kojem pričamo o vitaminu E. Prije nego što krenemo, ako nisi značilo bi mi da pritisneš to dogme za prijavu, odnosno subscribe ispod, kao i da lajkuješ ovaj video ajmo na stvar. Liposolubilni vitamini su nazvani tako jer se rastvaraju u mastima. Što se tiče hemijske strukture, liposolubilni vitamini predstavljaju derivate ovog cikcak molekula zvanog izopren a njihova glavna osobina je ta da su nerastvoljivi u vodi odnosno da se rastvaraju u mastima zbog toga za njihovu adekvatnu apsorpciju kao i za masti potrebno je prisustvo žući te pravilno funkcionisanje pankreasa i intestinalnog trakta ovi vitamini se obično pamti po skraćenici deka a danas ćemo konkretno vidjeti šta je to vitamin e i koje su njegove uloge kada kažemo vitamin E, mislimo na grupu jedinjenja koji se nazivaju tokoferoli i tokotrienole. U prirodi se nalazi osam ovakvih jedinjenja, odnosno alfa, beta, gama i delta tokoferol, zatim alfa, beta, gama i delta tokotrienol. Svi su oni manje više slični, vidimo da se minimalno razlikuju na par mjesta. Tokoferoli su češći u hrani i suplementima, a biološki nam je najvažniji alfa tokoferol. Da vidimo kako se apsorbuje vitamin E. Pošto se radi o liposolubilnom vitaminu, za resorpciju tokoferola je neophodno prisustvo žuči. Nakon resorpcije ulazi u sastav kilomikrona i transportuje se do jetre. U cirkulaciji se tokoferoli prenosi u sklopu lipoproteina. Napravio sam poseban video na temu lipoproteina. Pa ako te zanima, možeš pogledati. U organizmu se vitamin E deponuje u masnom tkivu, jetri i mišićima, uglavnom u membranama ćelija. Dominantni put eliminacije je putem fecesa, a putem urina se izlučuju metaboliti tokoferola. Odakle dobijamo vitamin E? Vitamin E se sintetiše u biljkama. Najveće količine ovog vitamina nalaze se u biljnim uljima, dobijenim iz raznih biljaka, dakle sojno i suncokretovo ulje, zatim ulje kukuruznih i pšeničnih klica, kao i ulje kikirikija. Pored toga, ima ga u voću i povrću, a prvenstveno grašak, pasulj, avokado, a zatim i zeleno lisnato povrće, prvenstveno špinat. Dobro, da vidimo koje su uloge ovog vitamina. Vitamin E je najsnažniji liposolubilni antioksidans. U ćeliji ispoljava razne efekte, kao što su zaštita ćelije od štetnih dejstava slobodnih radikala, dakle štiti ćelije od dejstva radijacije, toksičnih materija, lijekova i metala. Zatim održava stabilnost ćelijske membrane, a također djeluje protektivno na srce i krvne sudove zato što smanjuje agregaciju trombocita. A pored toga, postoje još neki efekti vitamina E koji su manje ispitani. Ovaj vitamin je nešto slabije proučen od ostalih vitamina, te nam ostaje da sačekamo još istraživanja koja će u potpunosti objasniti njegovu funkciju. Koje su dnevne preporuke za vitamin E? Ovdje vidimo koje su preporučene dnevne doze za vitamin E za odrasle muškarce i žene kao i žene u laktaciji. Iako je gornja granica za vitamin E 1000 mg, odnosno 1500 internacionalnih jedinica, ipak postoje neke studije koje ukazuju na to da dugoročno uzimanje velikih doza vitamina E može imati ozbiljne posljedice. Ako se vitamin E uzima kao suplement sa trenutnim saznanjima ne preporučuje se uzimanje više od 400 internacionalnih jedinica prirodnog vitamina E dnevno, posebno ako postoje neka pridružena oboljenja. Pazite, samo zato što vitamin E ima povoljne efekte koje smo pomenuli ranije, to ne znači da ćemo živjeti vječno ako unesemo što više ovog vitamina. Dnevne potrebe za ovim vitaminom kod zdravih osoba se u potpunosti mogu zadovoljiti raznovrsnom ishranom, a rekli smo da ga najviše ima u namirnicama biljnog porijekla. Ako već želiš koristiti suplemente, prvo porazgovaraj sa svojim ljekarom o tome. Deficijencija vitamina E zbog neunošenja hranom će se jako rijetko vidjeti. Deficijencija uglavnom nastaje zbog nekih poremećaja jetre i gastrointestinalnog sistema, jer je u tom slučaju otežana apsorpcija ovog vitamina. Deficijencija uglavnom dovodi do periferne neuropatije zbog oštećenja aksona nerava i mišićne slabosti zbog oštećenja membrane mišićnih ćelija. Kod prijevremeno rođenih beba zbog nedostatka ovog vitamina se javlja hemolitička anemija zbog fragilne membrane eritrocita. Kada se uzimaju velike doze vitamina E, a to su preko 1000 mg, mogu se javiti toksični simptomi, kao što su muka i proliv. Zbog kompeticije, visoke doze vitamina E otežavaju resorpciju drugih liposolubilnih vitamina, kao što su vitamin A i vitamin K. A kako znamo da je vitamin K neophodan za normalno odvijanje procesa koagulacije krvi, vitamin E u visokim dozama ovdje djeluje kao antikoagulans, te najteža posljedica intoksikacije krvarenje. To je to. Ukoliko me podržiš na Patreonu malom mjesečnom donacijom, tamo te čeka PDF sa jednostavnim prikazom svega onoga što smo prešli u današnjem snimku. Srećno i gledamo se opet.